U Bijeljini je u toku sjednica glavnog odbora SDS-a. Da li je donesena odluka o raspisivanju redovnih unutarstranačkih izbora i u kojem pravcu će ići Srpska demokratska stranka, reći će nam naša novinarka Jelena Žerajić, koja će pratiti ovaj događaj. Jelena? Tanja, sjednica glavnog odbora Srpske demokratske stranke odvija se iza ovih vrata, iza mene od 13 časova kada je počela i na njoj bi trebala biti donesena odluka o raspisivanju redovnih unutarstranačkih izbora. Međutim, iako znamo da javnost najviše interesuju imena kandidata za novog predsjednika SDS-a, s obzirom na to da je predsjednik Mirko Šarović kao i članovi kompletnog predsjedništva podnijeli su ostavke koje trebaju danas biti i formalno prihvaćene, ipak ta imena danas nećemo saznati zato što to nije po statutu. Tako nam je rekao predsjednik glavnog odbora SDS-a Milan Miličević uoči početka sjednice, ali očekuje se da će se formirati jedan VD tim predsjedništva stranke koji će stranku voditi do održavanja unutar stranačkih izbora. Ono što je još danas na dnevnom redu sjednice aktuelno, a to je dokument analiza izbornog rezultata gdje će se zapravo formirati mjere za konsolidaciju stranke. Ono što vjerujem javnost također interesuje jeste u kom smjeru će se kretati djelovanje SDS-a. Ono što je bez dileme jasno jeste da su dijametralno suprotni stavovi SDS-a u odnosu na vladajući režim, ali treba pronaći bolje načine za borbu protiv njega. To je rekao Miličević uoči početka sjednice. Mi svakako ostajemo ovdje, pratimo završetak, donosimo izjave i detalje izvještaj o zaključcima u našem dnevniku od 7:30. Tanja? Zahvaljujem, Jelena.